dobrodošli u emisiju Hranom do zdravlja. Ova emisija ima za cilj da imate život u novom izdanju Zdrav život. Već sam spomenula da su žitne pahuljice zdrave, pa kako onda izabrati prave? Mnoge pahuljice su prerađene, zaslađene, imaju više šećera nego meda, više masnoća nego oraha, a suvo voće neprebrano pa se desi da bude raznih nečistih primjesa. Kupujte pahuljice od integralnih žitarica. Čitajte šta piše na proizvodu koji kupujete. Ja uvijek kupujem pahuljice od integralnih žitarica posebno i sama pravim smjesu sa suvim voćem, sjemenkama i orašastim plodovima. Neka doručak dobije prednost u vašem jutarnjem rasporedu aktivnosti. Sada ću pripremiti podvarak. To je omiljeno i staro jelo ovog podneblja. Ali samo na zdrav način ga pripremam. Ovdje je kiseli kupus, izriban, ovdje je crveni luk i ljubičasti crveni luk. Bijeli luk sa opnicom i sitno isjeckan bijeli luk i naravno maslinovo ulje, hladno cijeđeno. Kiseli kupus. Stara poslovica kaže, ko drži do zdravlja, jede kupus. Bogatstvo kalijuma, željeza, magnezijuma, sumpora i bakra i manjih količina natrijuma te povoljan odnos natrijuma i fosfora osigurava maksimalno iskorištavanje kalijuma u organizmu. A kiseli kupus? Kupus je jedna od rijetkih, ako ne i jedina, prirodna namirnica gdje je čovjek uspio poboljšati prirodu, to jest povećati nutritivna svojstva kroz proces kiselenja. Po sadržaju vitamina C može se mjeriti sa narandžom i limunom. Pravo je blago piridoksina, odnosno vitamina B6, bez kojeg proteini uopšte ne bi mogli biti iskorišteni. Kod nas je poznat rasol, napitak i lijek za tegobe probavnog trakta i smanjenje otoka na zglobovima. Ljekovita svojstva kiselog kupusa su velika. Primjenjujte ga što češće u svom jelovniku. Za ovaj recept ovu posudu sam već ugrijala na ringli i dodaću hladno cijeđeno maslinovo ulje da se malo zagrije. Pošto je ovo već toplo, mogu da dodajem luk. Jedan i drugi, znači po redu, da se dinsta. U ovo ne dodajem vodu. I ovaj luk sa opnicom. To je potrebno da se sad malo dinsta, da luk omekani na tihoj vatri. Luk se već lijepo izdinstao, omekanio, dobio lijepu boju i sada ću staviti kupus. Možete vi i koristiti kupus glavicu, samo ga isjeckate. I ovo sada se treba dinstati na tihoj vatri. Još ću malo smanjiti temperaturu. Vidite kako ovaj ljubičasti luk daje i lijepu boju, a tek aromu i ukus. Dodat ću malo ljute papričice. Možete ljutu papričicu i sirovu koristiti, isjeckati ili suvu, isto onako ukrupno izrezanu. A sada neka se fino dinsta. Podvarak je već izdinstan i kako to lijepo miriši.
isključit ću iz strujnog kola i na kraju samo dodati sitno isjeckan bijeli luk. Promiješati i, kako vidite, uvijek bijeli luk dodajem na kraju. Spremno za posluženje. Uživajte u zdravoj hrani i zdravom životu. Prijatno i do gledanja.